Pozdrav, dragi knjigoholićari, ja sam Katarina i danas ću vam preporučiti neka štiva koja smatram da bi vam mogla biti dobra za jesen. Nisu, nisu nužno, nisu uopće jezive knjige, ali imaju mi taj neki, taj neki, taj neki feel možda jesen je tu neku... Vibru, da je tako nazovem. Prva je knjiga Svjetlo koje ne vidimo autora Antonija Dovera, inače knjiga koja je dobila Pulicerovu nagradu. I računam da je zapravo jako puno ljudi pročitalo, samo sam ja tek nedavno završila <laughs> čitati ovu knjigu. Dakle, počinjemo jedne kolovoške noći u gradu San Malo u 1944. godine kada američki bombarderi Dolaze iz zraka osloboditi grad san malo od nacističke okupacije. U tom trenutku u tom malom gradu nalaze se naši glavni likovi, Werner i Marie Lore. Marie Lore je slijepa djevojka koja je odrasla zapravo u Parizu sa svojim ocem. Otac joj je radio makete. U Parizu je napravio nekoliko kvartova i zapravo cijeli put od, njihovog, od njihove zgrade do muzeja prirodoslovnog muzeja jer je on tamo, tamo radio i njezin tata zapravo uvijek radio na tome da nju educira i da ona po dodiru jako puno stvari može sama prepoznati ali i da se može samostalno kretati izvan um, stana i tome na kraju krajeva i služi maketa prvo Pariza odnosno tih par kvartova u Parizu a kasnije i San Maloa zato što kada krene okupacija Pariza Um, tata i Marie Lor bježe u San Malo kod njezinog strica Etiena. Stric je zapravo osoba koja pustinjak. On ne izlazi iz kuće, on je služio u Prvom svjetskom ratu i jednostavno je istraumatiziran i, i ne izlazi iz kuće već um, znači dvadesetak godina. Ima jednu um, ženu, Madame Manek, koja radi u njegovoj kući, koja zapravo radi sve. Od čišćenja, kuhanja, spremanja. Dakle, sve što stricu Etijenu treba. A, međutim, tata od marie u jednom trenutku nestaje. Nacisti ga odvode pod sumnjom da radi za pokret otpora. Um, Stric uh, nikako se ne želi petljati ni u šta, on je dovoljno istraumatiziran i ne želi imati veze ni sa čime, on samo želi dalje biti u svojoj kući i da ga nitko ne dira. Međutim, madam Manek koja radi za njega i još nekoliko starijih gospođa uh, diljem San Maloa odluče stvarno i pokrenuti taj pokret otpora. S druge strane, mi imamo a, Wernera koji je odrastao sa svojom sestrom u domu za nezbrinutu djecu kao siroće u jednom jako malom rudarskom, a, prljavom gradu, bez nade, čađavom, nikakvom. A on je mali genije. On jednostavno se jako dobro razumije u, u radio i zato ga Hitlerova mladež zapravo unovači. I u Hitlerovoj mladeži a, Werner prođe kroz jedno jako brutalno i ružno a, životno razdoblje i kasnije odlazi u vojsku. On zapravo je u jednoj maloj ekipi i on traži radija. Znači, s pomoću svog radija u, u kamionu, on zapravo traži emitiranje drugih radija i onda njegova ekipa iz kamiona zapravo zaplijeni, pronađeni radio i ubije ljude koji njime operiraju. Werner kroz knjigu zapravo shvaća u čemu sudjeluje i polako postaje svjesni cijele situacije, a njegova sestra Juta je na neki način um, glas njegove savjesti. Ova knjiga je jako lijepo napisana. Tužna je knjiga, teška je knjiga i jednim dijelom se bavi životnom tragedijom, ali je jako lijepo napisana i zapravo s cijeli jedan dio, baš kao i naslov, knjiga se zove Svjetlo koje ne vidimo, znači nada Cijelo vrijeme negdje u toj knjizi bukti ta nada, ta neka ljepota koja je, koja je um, zaostala i preostala. Tužna je, mračna je, teška je, ali je neočekivano lijepa. Svakako mislim da vrijedi um, da joj posvetite svoju pažnju. Sljedeća je knjiga, knjiga za mlade koja se zove The Graveyard Book autora Nila Gemena, odnosno knjiga o groblju. Znam da je postojala prevedena knjiga, uh, algoritmovo izdanje. Međutim, ne znam je li moguće i gdje više osim možda u nekom antikvarijatu zapravo nabaviti tu knjigu, ali se nadam da će doći na hrvatski ponovo prijevod zato što je um, jako uh, originalna i, i zanimljiva uh, knjiga. U biti je ovu ideju ideju za ovu knjigu. Uh, inspirirala knjiga u džungli Rudyarda uh, Kiplinga u trenutku kada je Neil Gaiman uh, kao išao u šetnju sa svojim sinom i on je vozio svoj mali bicikl po groblju. I tada je <laughs> Neil Gaiman bio inspiriran da napiše kao što je ovo knjiga o džungli, tako je ovo knjiga o groblju. U knjizi, na samom početku knjige, svjedočimo jednom malenom, sasvim malenom dječaku. Uh, koji je u svojoj kući, obiteljskoj kući, u trenutku kada su svi ukućani ubijeni. Međutim, on izmigolji, jednostavno ispuže i nestane. Ubojica ga neko vrijeme traži, međutim ga ne nađe, jer mali niti čak u jednom trenutku jednostavno uđe u nevjerojatno staro lokalno groblje. A na tom groblju žive duhovi i razno razna bića, dakle duhovi onih koji tamo su pokopani, zapravo tamo žive. Međutim, groblje ima između ostalog i zaštitu i ljudi ih ne vide ne vide ovaj, duhove, a i oni zapravo danju spavaju. Jedan par duhova, par Owens, po posvoji našeg malenog dječaka i nazove ga Nitko. Tako da se on zove Nitko Owens. Um, I Nitko odrasta na tom groblju. Zaštitnik mu je jedno strašno biće koje nije ni mrtvo ni živo. I on jednostavno svoje dane provodi tako da šeta grobljem i otkriva razno razne tajne toga groblja i dolazi u kontakt sa različitim ljudima i bićima koji stanuju na tom, na tom groblju, uključujući duh djevojke koja je spaljena pod sumnjom da je vještica, ali i jednog jako, jako starog rimskog a, vojskovođa koji je tamo znači već oko 2000 godina a, pokopan. Međutim, osoba koja je ubila njegove, njegovu obitelj traži i njega i to je razlog zašto nitko ne smije izaći iz groblja tu se u jednom trenutku pojavi i jedna živa djevojčica s kojom on postane prijatelj i počinje se, osim što znači otkrivamo razno razna bića i povijest groblja, um, i priče raznih stanovnika groblja, um, zapravo počinje se i to klupko odmatati, to, to klupko životne priče um, dječaka koji se zove Nitko i što se zapravo dogodilo s njegovom obitelji i koja je ubojica, koji je došao ubiti i njegov obitelj i njega. I koja je to organizacija koja stoji iza svega toga i zašto? oni uopće imaju to za cilj i zašto su oni to sve napravili što su napravili. Zato da dakle, ovo je jedna misteriozna knjiga, mistična, ali je originalna i zanimljiva. Možda najjezivija na ovom popisu, nekako mi se čini, tako da svakako pročitajte. Ja sam je pročitala nedavno, znači je ovo kao knjiga za mlade, ali ja sam je pročitala sa punih 30, tako da nije, da ne možete uživati u njoj ako... Ako imate više od, ne znam, 15 godina, definitivno možete, tako da a, priča o groblju, odnosno The Graveyard Book um, Nila Gaimana. Sljedeći je roman, a, domaći roman autora Kristijana Novaka, Slučaj vlastite pogibelji. To je roman o pravdi koji se bazira na istinitim događajima. Pratimo dvije sudbine koje se vrte oko jednog događaja, sudbinu profesorice i policajca Marlia. Zapravo njihove se sudbine vrte oko događaja ubojstva ili samoubojstva mladog, prometnog policajca koji je to i brat našeg glavnog muškog lika Marlija. Radi se najme o tome da je um, mladi Nenad pronađen upucan u svom autu. I radi se o tome da policija uporno vrši pritisak, jednostavno da, da je on izvršio samoubojstvo. Međutim, obitelj ne vjeruje i obitelj vrši pritisak na sina, odnosno brata policajca Marlija, da on otkrije i njima na kraju krajeva kaže što se doista dogodilo. Jer i javnost i obitelj sumnjaju na to da je policija izvršila pritisak na mladog Nenada da se ubije. Znači, to nije bilo a, samo ubojstvo. Istovremeno, s druge strane, pratimo profesoricu koja je poznavala zapravo, poznaje Marlija, poznavala je i Nenada. I ona trenutno vodi dramsku grupu u, u školi, rade Antigonu 2.0. I ona saznaje za tu priču koja se vrti po medijima, a mediji ne vjeruju, dakle da se policajac ubio u svome autu. I ona dolazi na jedan sat dramske grupe, sva bjesna i nekako želi taj svoj bijes i tu svoju ljutnju i u tom situacijom ispoljiti međutim dečko njezine učenice sare je razlog zbog kojeg se cijela situacija i dogodila jer je on a, sin lokalnog a, moćnika odnosno nekoga ko policiji radi usluge a, mladi policajac ga je zaustavio zbog prebrze vožnje i napisao mu je kaznu a on je zapravo nedodirljiv odnosno trebao bi biti nedodirljiv i zbog toga jednostavno sada su sve oči uperene u tu situaciju i nitko ne vjeruje da je došlo do samoubojstva. Ovo je knjiga o pravdi, o građanskoj nekakvoj ono, dužnosti, o, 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 o tome da nas ta pravda sve dira i o tome da su neki ljudi jednaki od drugih, a da to ne bi tako trebalo biti i da ne bi, i da bismo zapravo, ne bismo trebali šutjeti, svi bismo trebali, u ime pravde progovoriti a, međutim ja mogu reći da se meni recimo uloga profesorice koja je odlučila biti zviždačica i odlučila je ostati čvrsto stajati a, iza onoga u što ona vjeruje mada je ona zbog toga što je pred tom učenicom na dramskoj napala tog njezinog dečka koji je zapravo znači glavni ajmo reći krivac odnosno on je onaj oko kojeg se vrti na kraju cijela ta priča ona, njen cijeli život počne propadat. Ona dobije i otkaz i disciplinski postupak se pokrene protiv nje u školi, joj se počne raspadat, ali ona jednostavno ne odustaje od toga jer je ona uvjerena da se on nije sam ubio i da zapravo tu postoji nešto više i da se treba to dobro iščeprkati i istražiti i jednostavno da to što se priča nije istina i da policija nešto skriva. I koliko god se ona meni kolik inače ne sviđa van toga, što je užasno očito hrabra i moralna osoba i ne može se praviti da nije vidjela i čula i jednostavno je to jače od nje. Um, osim toga, ona je meni užasna osoba, užasan lik. Tako da mi je to isto bilo nešto jako zanimljivo pratiti u ovom romanu. Taj moj odnos i to moje mišljenje uopće u njoj, I onda ta jedna strana kao koji se divim u tom smislu da ti odlučiš svoj život na neki način možda uništiti zato da bi neka istina, neka pravda izašla na vidjelo u nekom slučaju koji možda nije toliko direktno vezan za tebe kao što je ovaj slučaj i nije toliko direktno vezan za nju. Uh, tako da, eto, slučaj vlastite uh, pogibelje autora Kristijana Novakama. Definitivno to pročitajte ako još niste. I to mi je njegov prvi roman. Nisam još ništa, ništa drugo njegovo um, čitala, ali uporno se pripremam pročitati Ciganina, ali najljepšeg para čunam da ćemo sad nekad brzo doći do, i do te knjige. Sljedeća je knjiga, ponovo knjiga za mlade i uh, jedina druga, ajmo reći jeziva knjiga na ovom <laughs> popisu. se The House with Chicken Legs, odnosno Kuća s Kokošim Nogama, autorice Sofi. Um, Anderson ima, znači postoji hrvatski prijevod, samo sam i ja pročitala. Na engleskom meni sam mogla dočekati da je se prevede. Na hrvatski isto sam je pročitala sa nekakvih, ne znam, 30 -ta godina, tako da definitivno nema veze koliko imate, imate godina, možete je definitivno pročitati. Dakle, Marinka odrasta sa svojom a, babom u kući na kokošim nogama. Zato što Marinkina baba nije obična baba, ona je baba Jaga. Um, I ta kuća zapravo, znači, ustane usred noći, potpuno nenajavljeno, usred noći ona ustane i prošeta se. I onda ona zapravo nekad hoda stotinjak metara, a nekad tisuću metara, odnosno kilometara. Dok se opet negdje ne ugnjezdi. I tamo biva dokle god ona želi biti, pa opet nekad u srednoći ustane i jednostavno nastavi dalje. Zato što je posao zapravo Babe Jage da pomaže mrtvima preći iz jednog svijeta u drugi svijet. Tako da je Marinkina zadača oko kuće dići uvijek kada se kuća ponovo ognjezdi, dići i održavati ogradu od kostiju. To je ograda koja zapravo osigurava da mrtvi prođu, uđu u dvorište, uđu u kuću, međutim da živi to ne učine. A Marinka žudi biti jedna obična djevojčica, živjeti na jednom mjestu po mogućnosti, imati prijatelje i ne želi tu sudbinu za koju zna da je očekuje to je sudbina, da će ona jednoga dana preuzeti posao od svoje bake. Dakle, ona će u jednom trenutku postati baba Jaga. I ona baš ništa od svega toga ne želi. A ponajmanje, u trenutku kada pronađe prijatelja koji se zove Benjamin, a on ima Janje po imenu Benji. Ali, e, da, nije baš da se, da se pita Marinku što bi ona točno htjela od svog života. Jako mi se svidjela ova knjiga. Ja to kažem za svaku knjigu na ovom popisu, ali valjda ne bi bilo, ne bi bila na ovom popisu nijedna od ovih knjiga. Ne bi vam predlagala da ih pročitate, da mi, se, da mi se zapravo ne sviđaju. Tako da i ova mi se sviđa i sljedeća mi se sviđa i sve mi se sviđaju. Um, isto je zanimljiva. <laughs> valjda mi se zato i sviđa jer je zanimljiva. Lijepo je napisana, ima neke neočekivane obrate zanimljiva promišljanja o životu, o smrti i a, pročitajte knjigu Kuća na kokošim nogama autorice Sophie Anderson, koliko god godina da imate. Sljedeća knjiga o kojoj ću vam pričati i zadnja knjiga koju ću vam predložiti da pročitate. O jeseni je knjiga Brit Marije bila ovdje autora Frederika Backmana. Brit Marije je žena u godinama koja je cijeli svoj život posvetila drugima. Svom suprugu koji je vara i njegovoj djeci iz prvog braka. A zadnji put je bila zaposlena 1978. godine. Međutim, mi je upoznajemo u trenutku kada je njoj prekipjelo te ona traži novi posao odnosno prvi posao nakon 40 i toliko godina. A Brit Marie inače je jedna obsesivno kompulzivna osoba. Ona pretjerano čisti i općenito pretjerano drži do pravila. I glava joj je puna pravila i život joj je posložen po pravilima. I jednostavno to je način na koji ona funkcionira. I kada ona dobije posao, ona dobije zapravo posao u jednom malom mjestu koje se zove Borg, koji je malo mjesto na cesti gdje se većina stvari zatvorila. To je jednostavno mjesto toliko malo i ljudi ga napuštaju i sve se nešto zatvara i onda pizzerija je u isto vrijeme i pošta i sve nešto nešto. I tu Brit jednostavno ne zna šta bi od sebe, zato što ništa ne funkcionira po pravilima, ništa nije u redu i to nju izluđuju do krajnje granica. Ona je dobila posao da bude kuća paziteljica, centra za rekreaciju. I ona zapravo upoznaje hrpu ljudi i djece u Borgu koji su isto sve tako nekako u njoj kao čudnovati. Kao ništa tu ne funkcionira onako kako ona misli da bi trebala. I u tom gradu svi nekako jako vole picu i nogomet. A nju ne interesiraju u životu ni picani ni nogomet. Ali kako već to život hoće, ona postane nogometna trenerica i jednostavno uz ljude u Borgu, Brit Marie nauči živjeti. Doista nauči živjeti. Van pravila i van pretjeranog razmišljanja i promišljanja i osvrtanja, jer njezina je prošlost teška i jedno breme koje ona zapravo cijeli život vuče um, za sobom. Tako da ovo je jedna isto gorko slatka, lijepa priča o životu. Fredrik Backman je fantastičan autor, jedan od mojih najdražih. I pročitat ću sve njegovo, imam kod kuće još moja baka, vas pozdravlja i kaže da joj je žao. To će nekad isto brzo, brzo doći na red kod mene. Svakako vam preporučam da pročitate Brit Marie je bila ovdje. I općenito dodate šansu um, Fredriku uh, Bachmanu jer on ima taj jedan poseban način pisanja o, o životu. Samo njegova ono fora vezana za birokraciju i kako čovjek mora imati hrpu dokumenata samo da bi imao pravo postojati. Već to je onako jedna jako inteligentna uh, fora i jako zanimljiva i jako realan a, pogled zapravo na životno društvo u kojem se nalazimo. Tako da, čitajte Fredrika Bakvana. Nadam se da čitate Fredrika Bakmana Stvarno je dobar. I eto, to je to. To su moje knjižke preporuke za, za jesen. Ako ste nešto od ovoga već čitali, javite se u komentare i nadam se da će vam se nešto od ovoga svidjeti i da uživate u ovoj jeseni. Do sljedećeg puta čitajte i knjigajte se. アハ <music>